Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji hrvatskog folklora, upravo ste čuli Vrijedi mjesec, uvodnu pjesmu, narodnu pjesmu, glazbene obrade Julije Njikoša i vokalnog aranžmana gospodina Tibora Bugina. Molit ću vas, dajte jedan veliki pljesak za naše polaznike. Večeras ovim svečanim koncertom završava Zimska škola hrvatskog folklora koju je Hrvatska matica iseljenika organizirala u vašoj lijepoj Crikvenici. To je jubilarni 25. puta. Ove godine okupio se rekordan broj polaznika, čak 98, a došli smo iz svih krajeva svijeta. Iz Sjedinjenih Američkih Država, Njemačke, Švicarske, Mađarske, Vojvodine, Crne Gore, Bosne i Hercegovine i cijele lijepe nam naše. Punih 10 dana učili smo plesove, pjesme, narodne nošnje i glazgola hrvatskog jadranskog područja, radili u 3 grupe, plesnoj, tamburaškoj i sekciji hrvatskih tradicijskih glazgola, a to smo naučili vidjeti i vidjet ćete vi sami, odnosno mi smo svi to naučili da bi vama pokazali kako je izgledala ta naša 10-dnevna obrazovna, možemo reći, zimska godina. Stoga molim vas još jedan puta pljesak za sve ove moje drage prijatelje. A sada bih zamolila pročelnicu grada Crikvenice, gospođu Jasminku Citković, da nam se obrati sa pozdravnom riječi. Molit ću vas jedan pljesak za našu. U ime gradonačelnika grada Crikvenice, gospodine Damira Rukavina i osobno ime pozdravljam. Evo prvo organizatore kojima zahvaljujem da su eto već 25 godina dali povjerenje Crikvenici i organizirali ovu zimsku školu folklora. Pozdravljam sve ove prekrasne vrijeme da su se zabavljali, da su pjevali, plesali, ali da su i pogledali Crikvenicu kao jedan lijepi grad. I pozdravljam sve ovdje gledatelji, nadam se da ćete uživati ovu večeru u televiziji i nadamo se još dugo da ćete uživati. Hvala lijepo. Naime, mi bi sada krenuli sa programom. Prvi po redu od kola su pjesme i plesevi Konovala. Što znači da ćemo, pošto smo u Jadranskoj zoni, ove godine putovati cijelom zonom, imat ćete priliku vidjeti i plesove i pjesme Jadranske zone. Skoči kolo za scenu prilagodila je Iva Cvetko, a glazbeno obradio gospodin Tibor Bug. Molit ću lijepo moje plesače, moje drage kolege, da pokažu ono što su naučili. Hvala vam lijepo. Let's
jug, a to je pjesma iz doline Neretve. Naime, čućete pjesmu Oj, visoke moj jablane, zatim pjesma Sve se more i Dobrucka poslušnica koju je uredio, u biti sredio i uvježbao zajedno sa našim polaznicima gospodin Antun Božić. Pučko kulturno nasljeđe najatraktivnijih hrvatskih plesova koji postoje kod nas, to su takozvane promenade. Naime, Hrvatska promenada, plesovi i pjesme jezera s otoka Murtera pripremila je Ivan Cvetko, glazbena obrada Siniša Leopold i Robin. Yeah.
možda još jedan veliki dobri pljesak. I sada ono vrlo bitno, naime, svaka zona ima i svoja narodna tradicijska glazba. Dakle, ovdje s nama gospodin Vjekoslav Martinić koji je, možemo reći, legenda za nastup svirača tradicijskih glazba. Sada ovdje se predstaviti zajedno sa svojim članovima u nekoliko izvedbi sa tradicijskim glazbom. Moću vas još jedan dobri pljesak.
nakon frekventna pesma Otoka Krka, sada ćemo imati zadovoljstvo ponovno čuti tamburaški orkestar škole folklora. Čut ćemo šokačke motive, naravno glazbena je obrada Ive Potočnika i maslina je neobrana, također narodna pjesma obrada gospodina Mihajla Perića. Stoga molim vas nakon ove dvije pjesme obratite pozornost na sljedeće. Naime, Zimska škola folklora je osnovala Klapu Seminarci. Naime, Klapa Seminarci će otpjevati Moja posljednja i prva ljubavi od Imala Montena u glazbenoj obradi gospodina Tibor Buna. Molit ću vas jedan pjesak.
publici želio bih također pozdraviti i zahvaliti u se nazovima mom novom prijatelju, a vašem sumještanu Andreju Dobriliću, inače nekad pjevaču Glavne crkvenice, a mi smo se za ovu večer samo odlučili zvati Glavne crkvenicu u nadi da će se ponoviti. Nakon ove prekrasne pjesme i prekrasnih tonova imamo još jedan narodni ples. Dolazi nam narodni ples iz Trogira pod naslovom Šotić. Koreografija gospodin Tonči Tadin, a glazbena obrada gospodin Ivo Bjurić.
riječima završiti koncertom da pozovem našeg dragog gospodina, voditelja škole folklora, profesora Andriju Ivančana, da dođe ovdje. Da kažem nekoliko riječi. Gospodo, na početku ono što čujete svake godine od mene, a to je prije svega zahvala mještanima Crikvenice i okolice koji nas eto ovako zdušno pratite i podržavate već punih 25 godina. Da nije tako, ne bi se vraćali. Hvala vam. Isto tako moram se hvaliti i organizaciji koja nas prati tih 25 godina, a poglavito moje desnoj i lijevoj ruci, tajnici škole s Hrvatske matice iseljenika, profesorici Srebrnki Šeravić. Moram se dakako zahvaliti i osoblju hotela Kaštel, gdje smo 25 godina, koji se trudi da nam ne fali ni ptičjeg mlijeka. Hvala i osoblju. Zahvaljujem svojim suradnicima, kolegama, predavačima koji zdušno s ovim ljudima rade ove silne dane. To ne samo što su sjajni stručnjaci, to su sjajni ljudi. Pozivam kolegu Tibora Bina, tu je, da on danas i kolegu Miroslava Martinića koji radi sa tradicijskim glazbama. Tu je naš maestro Toni Kotek koji nas je pratio cijelo ovo vrijeme. Toni, dođi da te ljudi vidi. Naravno, bilo je još predavača koji su se mijenjali po nekoliko dana, gdje god bili mi ih pozdravljano, a i naše kolege polaznike koji nismo svi ovdje koji nas vidite, neki su nažalost na svojih obaveza već morali otići i na posljedku, zamolit ću vas, i staću tu dok to govorim, da pozdravite ljude koji su zapravo garancija da će nam biti bolje i da će cijelo društvo ići u dobrom smjeru, jer ne može ići drugačije. Gledajte, ova vojska ovih ljudi ovdje je jučer, neki su bili jako sretni, neki su bili malo manje sretni, danas stojimo ovdje svi skupa jer smo objedinjeni u jednom jedinom cilju. A to je spasiti hrvatsku tradicijsku kulturu od zaborava. Ono što su nam nasljeđe ostavili naši bake i djedovi, svi smo skupa. I samo se treba prenijeti ova poruka koju mi šaljemo već od 63. na ovamo, u cijelo društvo bit će nam svima bolje. Živjeli, vidimo se do godine. Dozvolite mi da još kažem jednu vrlo važnu
važnu informaciju, a to je da su polaznici Zimske škole folklora ove godine pristupili jednoj humanitarnoj akciji. Naime, prikupili su za jednu bolesnu djevojčicu, odnosno kćer naših polaznika Magdalenu Dakić, ukupno 4543 kune koje su uplaćene danas u Hrvatskoj poštanskoj banci. Stoga molit ću vas jedan veliki pljesak